Marijana Bilosnića. Slušao pjesnika iz Zadra. Najkraća ljubavna pjesma koju ja znam, a vjerojatno koju i svi ovdje nazočni i uopće znamo, glasi Da. To je pjesma Renea Matoušeka. Drago mi je zato da vidim ovdje ovo Da za Renea i samo jednu rečenicu iz dugog našeg zajedničkog druženja, iz bezuspješnog pokušaja da kažem što je to bilo između mene i Renea. Da za ljubav, za život, za ljepotu, za prijatelja, za putovanja, za poeziju, da za literaturu, da za kulturu, za žene, za vino, za ruže, za Vukovar, za Zadar, za Hrvatsku. Eto, to je najosnovniji moto Reneova života, našeg druženja i prijateljstva. Sve su to avanture zubara iz Vukovara. Ove knjige ovdje na neki način posvećene su Reneu, ali i doslovno. Međutim, ovim dvijema knjigama koje su izišle 1995. Rene je recenzent. Ja sam htio i mogao knjige objaviti ranije, čekao sam na kraju negdje 1995. odlučio sam objaviti knjige za koje recenzije Rene napisao davno ranije. Ja znam da je Rene među nama, iako sam napisao konačno ovakvu pjesmu. Krv, vrisak, ruža. Rene Matoušek sam u Vukovaru. Ova druga haiku knjiga koja nosi naslov Kalendar sna ima stihove posuđene od svetog Ivana, riječi koje je kazao o anđelima, a pjesma glasi za Renea Matoušeka. Ne pozljeđujte i ne nanosite zlo zemlji i moru. I konačno, jedna pjesma s naslovom Moj prijatelj, moj brat. Ja sam ratije bio ili nemilosrdan ili velikodušan, nikad ne znamo. 3 prijatelja samo među piscima izgubio. Izgubio sam i brata. Tako da svako podsjećanje i svako pisanje na Renea je proživljavanje ponovo svih onih dana kada smo se znali šaliti, a već u ono doba onih pustih pokretanja po bivšoj državi naroda i ne znam čega, ja bi došao poslije podne kod njega u Žegar, a onda bi se mi šalili među već izoštrenim noževima kako je Hrvata u Žegaru tog časa 100% više. Jer do podne je bio Rene sam, a poslije podne, eto, došlo je 50% više Hrvata, pa sam bio ja. Moj prijatelj, moj brat, vjetar je očistio kuću, vihor s kojim su došli vukovi. Zagledali su se u njega i prostrijelili ga namrtvo, a kao da su ga poljubili. Majka je naša plakala, brata su odnijeli na polomljenim nogama obiteljskoga stola. Moleći se, svi smo izdahnuli, živeći sa svojim snovima. Ubili su nešto u nama, nešto što se ni velikim nožem dosegnuti ne može,
nešto toliko visoko da mu se ni traga ne zna. Stopala su njegova sada zapaljeni listovi trave, tako zrele od jeseni. Svi smo već davno umnoženi na dvoje, pa opet se više u prvotnom broju okupiti ne možemo. Sjedinjeni u jednoga, stotine smo ih prepoznali u sebi. I vjetar kuji dalje kroz studeni. Brate moj, čini se da je svaki dan posljednji, prvi i jedini dok ti držiš otvorenu šaku želeći zalazak sunca primiti što prije, znajući da ti je svaki minut zadnji čas.